nije razrađuje ono što smo i utvrdili nacionalnom strategije razvoja poljoprivrede i isto tako što je definirano i smjernicama zajedničke poljoprivredne politike. Naravno, prilagođeno je u okviru takvih smjernicama i posebnostima i specifičnostima hrvatskog ruralnog prostora i poljoprivrede. Nacionalni strateški plan vrijedan je, ako ćemo govoriti o iznosima u eurima, nešto više od 3,4 milijarde eura u onom dijelu koji se financira iz europskih poljoprivrednih fondova, jamstvenog i fonda za ruralni razvoj, odnosno 3 milijarde 700 milijuna eura ukoliko gledamo vrijednost sa hrvatskim nacionalnim doprinosom. Što ćemo financirati? Naravno, financirat ćemo izravna plaćanja kao nacionalnu potporu dohotku poljoprivrednicima, onu koja je namijenjena osiguranju stabilnosti dohotka poljoprivrednice, to su tzv. Proizvodno nevezane potpore, potpore po hektarima, dalje ekosheme o kojima se puno govorile i koje trebaju iznositi u postotku najmanje 25% dosadašnjeg prvog stupa, to su ta izravna plaćanja, dohodovne potpore poljoprivrednicima. Hrvatska je predložila 7 takvih ekoshema koje smatram najbolji u odnosu na situaciju u hrvatskoj poljoprivredi.